Idemo kratko, morao sam izaći samo da na brzinu ovo snimim. Znači, evo imamo aferu svih afera, čini mi se. Binance je možda na najvećem udaru sada. Bloomberg, mnogi sad krenut će, svi svjetski mediji. Njihovo otkriće, mi još ne znamo da li je točno, nije točno i tako dalje. CZ će vjerojatno sad staviti onu objavu četvorka i tako dalje. Međutim, da je Binance sa 300 privatnih akaunta tradeao na svojoj vlastitoj platformi. Da li je Binance radio isto što i FTX? Čekali nas neki novi spektakl sada, treba ispratiti sve žive vijesti. Treba gledati sad što će se događati. Mislim, to je ono, ljuta drama bi sad mogla biti. Međutim, da vam kažem iskreno, nakon više svega što se tu izdogađalo sa Binanceom, svih tih afera i tako dalje, jednostavno, moje kriptovalute su na mom novčaniku i mirno spavam. Ako treba past neki veliki, neka padne. Pao i FTX, mislili smo da je kraj svijeta, oporavili smo se još jači. Ako treba pasti još neka mjenjačnica, ha neka padne, Bože moj, kripto će se vratiti. Nije tu kripto zbog mjenjačnica, nego su tu mjenjačnice zbog kripta. Kratko od mene, sklanjajte svoje kriptovalute gdje god znate, kako god znate. Što ako je Binance sljedeći? Eto malo panike. Vidimo se.